sve što je treba reći. Legionele pneumofile ima studija oko nas, ima je, vjerujem, u svim bolnicama, u svim, što kaže kolega Čajić, smještajnim kapacitetima, velikim hotelima, zrakoplovima, studija oko nas. I znamo da se prenosi respiratornim putem, preko vode, obično tople vode, i da je ima posuda i da uzrokuje odgovarajuće respiratorne tegobe. Nama se dogodilo to u početku travnja, kada smo dijagnosticirali prvi slučaj jedne pacijentice koja je bila dijagnostika pozitivna. Naša pacijentica dugogodišnja je bila kompromitirana i nakon toga smo obvijestili Hrvatski zavod za javno zdravstvo, koje je s nama bilo stalno u kontaktu, napravili prve izvide, prva uzrokovanja vode i pronašli da tih par kritičnih mjesta, da je voda za tuširanje, voda za kupanje, vjerojatno izvor infekcije legionelom. Šest smo pacijenata identificirali, nažalost troje je preminulo, kažem, radilo se o teškim imunokompromitiranim pacijentima. Ova tri preostala su pogoršanje i dobro su, ali zadnjih 15 dana mi nemamo niti jedan slučaj nove infekcije legionelom. Tako da mislimo da smo stavili to pod nadzor, provodimo redovite antilegionela program, odnosno antilegionela mjere, što znači puštanje vode na više od 50 stupnjeva dizajne temperature, pasterizaciju vode, dizajne operatora i mrežica na špinama, na tuševima, sve ono što možemo. Sada ćemo u dogovoru sa tehničkom službom i sa hepoplinarstvom koje nas oskrbljuje i rasadom i grijanom vodom, ćemo napraviti još dodatne mjere kako bi ovo što je rekao i ministar Beroš vjerojatno detektirali ta slijepa crijeva koja su sada učestalija zbog toga što je klinički bolnički centar Zagreb u punoj obnovi protupotresnoj i zbog toga i zbog čestih prekidanja dotoka i opajanja vode zbog građevinskih radova vjerojatno i ta slijepa crijeva su razlog ove infekcije koje ćemo vjerojatno, odnosno mislim da smo već suzbili, ali opreza nikad dosta. I vjerujemo da smo mi iz ove krize otišli okrznuti, nažalost, zbog ove tri smrti, ali jednostavno to je nešto što se događa, što se dogodilo, a nastavit ćemo da se to ne ponovi iz razloga koje sam već naveo.